Jako dobra vijest za Solanu. Ova vijest nije utjecala odmah na cijenu, da cijena išla gore, nije uopće postigla neku veliku euforiju, međutim za Solanu je ovo naravno velika stvar i s tim otvaramo ovaj video. Ove vijesti dolaze iz Trust Walleta, oni su objavili da su završili sa integracijom i da sada se mogu na Trust Walletu, znači, stavljati NFT-evi na Solani. Ovo je velika stvar zato jer je NFT-evi su budućnost koja dolazi na vrata, već je došla. NFT-evi koji se rade na Solani jednostavno su neizbježni, puno ih je, ekspanzija je nevjerojatna i jednostavno jedan od najvećih voleta ovakvih na svijetu koji postoji, Trust Wallet sa milionima korisnika, kad objavi ovakvu vijest, svakako je to pozitivna vijest. Bez obzira što ovdje kad gledamo stanje Solane u zadnje vrijeme, stanje gdje je Solana bila gore na preko koliko, 250.000, 259.000, sad je na 31.000 dolara. Kad pogledamo samo u zadnjih 7 dana kako stvari izgledaju, cijela ova vijest i šuškanje oko te vijesti i službena objava te vijesti od Trust Walleta, apsolutno ništa nije promijenilo. I kad smo već ovdje na Trust Walletu, pokazat ću vam ovdje Trust Wallet, znači to su te objave njihove, međutim ova ovdje objava mi je zanimljiva, 25. kolovoza, znači prije koliko, prije 5-6 dana, CZ Binance je objavio kao "They want to buy cheap, not financial advice", a TVT je token od Trust Walleta i onda sam rekao idem sad baš, nisam njih pratio stvarno dugo vremena, kažem idem vidjeti kako stoji. Uopće ne izgleda loše, znači on je ovdje sa 0.007, pogledajte sad je samo cijena 95 centi, međutim tendencija koju on pokazuje ovdje od 2020. godine, tendencija je konstantnog rasta sa nekim bljeskovima. U nekoliko prilika do sad je već bilo da ljudi uzmu ozbiljne i lijepe novce. I ja sad gledam, čovječe, vidiš ovo sam zaboravio uopće da ovaj projekt postoji. Nisam ga pratio dugo vremena i ja kažem, pa sad bi si čak mogao si zapisati na papir gdje si pišem svoju watch listu, što sve treba promatrati, što sve treba gledati, što se događa u kripto svijetu, na kripto tržištu, pa Trust Wallet token uopće ne izgleda loše. Da li će padati ovdje još neko vrijeme, da li će se sad dogoditi ova situacija ako Bitcoin ode još dolje, 9. mjesec je tradicionalno loš za Bitcoin, ako se dogodi neki pad, naravno kupovanje Bitcoina po cijenu od 14, 15, 16 tisuća, međutim, da li će onda i ovaj pasti ovdje negdje na 50-60 centi, možda jedna lijepa prilika za uzeti X2, ne znam, neću staviti unutra ništa za sada, nije financijski savjet, nemojte ni vi, napravite svoje istraživanje, međutim, kad smo već ovdje na temi, kažem, ajmo čisto pogledati onda što ima i s njim. Idemo dalje, Credit Suisse, znači poznata švicarska banka, objavila jedan jako zanimljiv podatak, kaže, oni za svoje klijente već sada drže 31 milijun dolara u digitalnoj imovini. Ovo je jako zanimljivo. Gledajte sad ovu situaciju. Prije par dana, slušajte ovo, ja u banci i meni padne na pamet, ja pitam djelatnicu tamo u banci, ja kažem, kako vaša banka gleda ove moje transakcije u kojima ja kupujem kriptovalute? S karticom, na primjer. Pardon. Kad ja kupim karticom kriptovalute, kako vi to gledate? Ova banka kaže, mi vam to gledamo, znači, doslovno kao da ste ušli u kazino i s karticom plaćali tamo žetone kao da ste kockali. Znači, banka danas u Hrvatskoj u 2022. godini ljude koji ulažu u kriptovalute gleda kao kockare. Mnoge banke, rekli smo, od 100 najvećih svjetskih banaka, 55 velikih banaka, od 100 najvećih, 55 njih je već ušlo na ovaj ili onaj način u kriptovalute, financiraju kripto startupove, sami nude klijentima svojima kriptovalute već sada da kupe preko njih, da čuvaju kod njih. Tako da neće ni ovo biti vječno, ali htio sam i taj dio s vama podijeliti. Todex mjenjačnica iz Turske. S ovim smo se bavili, znači, prije više od godinu dana. Vlasnik ove mjenjačnice je nestao, 2 milijarde dolara je pokupio, nestao i tako dalje. Međutim, došla maca na vrataštca, priveden je u Albaniji. Tako da, pratimo i to. Idemo dalje, Michael Saylor. Michael Saylor je heroj mnogih ulagača u kriptovalute. Michael Saylor je išao i ide all in u Bitcoin. Uglavnom, Washington je podnio tužbu protiv Michael Saylora radi nekog neplaćanja poreza. Ako pratite kriptovalute i kripto teme, iskakat će vam ova vijest. Važno je da znate
koliko sam ja sad u ovih 24 sata pohvatao informacija, ova tužba gdje Washington njega tuži za neplaćanje poreza ne odnosi se na ovo njegova ulaganja u Bitcoin, u kriptovalute i tako dalje, iz razloga jer porezna zarada od kriptovaluta se plaća tek kad prodaš kriptovalute, a Michael Saylor nije prodao niti jedan Bitcoin i rekao je da neće prodati niti jedan Bitcoin. Tako da vidjet ćemo što se toga tiče. Ova tužba se odnosi valjda na njegova primanja iz... iz drugih izvora prihoda, nemam pojma s čim se sve čovjek sve bavi, koje sve kompanije posjeduje, gdje je sve CEO, gdje ima dionice, nemam pojma što, uglavnom nije valjda plaćao u Washingtonu porez na neka druga primanja, ali svakako ovo će se sada iskoristiti da se gazi po njemu, da se gazi po Bitcoinu, ali moje mišljenje, opet moje mišljenje, mislim da ovo, kako god završi, ne može utjecati na Bitcoin. Vidjeli smo nedavno kad je izašla vijest u medijima da je Tesla, znači Elon Musk Tesla, da je Tesla prodao veliku količinu Bitcoina. Nije se doslovno dogodilo ništa u tom trenutku. Da se to dogodilo prije 2 godine, Tesla kupio, cijena ide gore, Tesla prodao, cijena ide dolje. Sad je, čini mi se, izgubio taj utjecaj. Idemo dalje. Crypto Rover, jako zanimljiva informacija dok ja ovo minimiziram. Naravno, zamolit ću vas dok ja ovo minimiziram, ako imate volje, puno će mi pomoći ako date jedan jedini like ispod ovog videa. I ako još niste, slobodno se pretplatite na ovaj kanal ako pratite kriptovalute i kripto teme. Dolje vam je tipka subscribe, jedan jedini like puno pomogne algoritmu. Znam, samo vas 200-250 će lajkati, imate 250 naklona. Kaže Crypto Rover da je ovo veliki signal da smo pri kraju bear marketa. Ne znam što vi mislite. On kaže već 2 puta u povijesti dogodila se identična situacija, sad se nalazimo 3. puta gotovo u istoj situaciji i da li ovo znači da nas sada čeka jedan veliki, veliki rast. Ako se ovakve stvari, ovakve projekcije dogode ovdje, onda pričamo o tome, opet ja, nije financijski savjet, nije kripto savjet, nemojte da vas ovaj graf usmjeri u neka vaša ulaganja. Međutim, ovdje bi se moglo pričati o nekom laganom letu prema 100.000, o možda godinu i pol dana, doslovno wow. Inflacija u eurozoni u prosjeku je 9,1%, nije dobro, međutim, već smo pričali u nekoliko videa, neka je, ja joj se veselim, zato jer će, možda je to taj okidač, bolni okidač u kojoj će mnogi ostati bez svega, mnogi će osjetiti na svom životnom standardu, mnogi će osjetiti gubitkom poslova, mnogi će osjetiti na razne načine, međutim, ljudi će shvatiti, ej, pa inflacija mi jede novac, zašto ga držim u banci? Zašto držim svojih 5.000 dolara, 10.000, 20, nebitno što u banci i puštam da mi inflacija sve pojede ako postoji nešto kvalitetnije, ako postoji izlaz, ako postoji nešto što se zove kriptovalute, ne moram se kockati, ne moram stavljati u šitare, u Shiba Inu, Bibe, ove one, ali postoji nešto što se zove Bitcoin. Postoji nešto što dugoročno nikad nije bilo u minusu, što je donijelo velike, ogromne prihode. Idem staviti barem dio toga tamo. Joj, koju vijest imam? Ovo je trebala biti vijest broj 1, ovo je trebala biti prva tema dana. Jednostavno, jer puno ljudi izađe iz videa, ne dočeka ovaj trenutak, ovo sam htio podijeliti sa vama. Ljudi, budite oprezni. Ne znam koliko vas koristi Google Translate. Dogodila se situacija u svim medijima koji prate kriptovalute, kažu da je bila neka verzija Google Translate-a, svi koji su skinuli sebi desktop verziju, bila je zaražena sa virusima koji su pratili vaše lozinke za kriptovalute, za kriptomjenjačnice, malware koji vam je adresu prepravljao, znači vi idete nekom poslati kriptovalute ili sebi bilo gdje, kad vi copy-pastate adresu, on prepravi tu adresu i vi pošaljate kriptovalute nekome, a ne sebi. Tako da, ako imate taj translate na vašem desktopu, deinstalirajte ga obavezno. Što imamo dalje? USDT je opet na udaru, opet ih napadaju, da još uvijek nisu dokazali da 100% od cijelog USDT-a imaju pokriće u dolarima. Ako se ovo raspetlja u krivom pravcu, to bi mogao biti udarac kakav kripto svijet ne pamti. Tako da svakako treba paziti svakako. Što imamo dalje? TrueLayer iz Londona ulazi u partnerstvo sa Bybit, odnosno Bybit ulazi u partnerstvo s njima. Mi pričamo o 3. najposjećenijoj mjenjačnici u svijetu, o mjenjačnici koja ima preko 10 miliona aktivnih korisnika i ovo je njihov ulazak u Europu. Svakako će Europa osjetiti njihov ulazak. Trenutno u Europi, naravno, jedna od najvećih mjenjačnica, Kriptomat, prilagođena na vaš jezik. Vi ako još nemate Kriptomat, probajte, ne košta vas ništa.
U opisu ovog videa je link preko kojeg ćete dobiti 20 eura bonus ako prvi put izvršite kupovinu bilo koje kriptovalute u vrijednosti 100 eura, tako da zašto ne to iskoristite. Ako odete na kriptomat.io, ako odete na Google i napravite account, dobit ćete 10 eura, a preko ovog linka dolje dobit ćete 20 eura, tako da svakako iskoristite ovaj dolje. Kad su u pitanju kriptovalute i TikTok, jučer sam vam rekao, nevjerojatne stvari se događaju. Znači, moj video jučer na TikToku na temu kriptovaluta ima 149.900 pregleda. Wow! Znači, ako ste na TikToku, zapratite me ljudi na TikToku. Ako ste ovdje na YouTubeu, pogledajte još videa tu na kanalu. Jedan jedini like puno će mi pomoći u razvoju kanala. Pretplatite se na kanal i vidimo se u idućem videu.